rezultati su sljedeći. Počet ćemo u kategoriji tilavet, medrese. Priznanje će njima uručiti, znači Muhammed Kudbeni, jedan od najaktivnijih u organiziranju ovog natjecanja zadnjih nekoliko godina. Počet ću od trećeg mjesta. Dakle, treće mjesto 87 bodova, drugo mjesto 88-67 i prvo mjesto 95-67. Treće mjesto je osvojio Abdulatif Muhammed Gazi Husser Berwa Medresa Sarajevo. 87 bodova. Drugo mjesto osvojila je Behija Stavić, Behran Berwa Medresa Tuzla, 88,67. I prvo mjesto osvojila je Islamska gimnazija Zagreb, učenik Ahmed Alibi, 95,67 bodova. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Kategorija tilavet za odrasle, mada smo u toj grupi imali najmlađe natjecatelje, možda i po tome će biti prepoznatljivo što smo imali Ahmeda Jakupovića iz Švicarske, najmlađi natjecatelj koji ima i večerašnji program je otvorio, ima samo 6 godina. Dakle, 6 godina, a ovi stari su imali mogućnost do 30 godina. Treće mjesto 92 boda, drugo mjesto 97 i prvo mjesto 97,33. Dakle, treće mjesto je osvojio Ansar Latifović, Sanđak, odnosno Srbije. Njemu će ti pomoći odlučiti član Mežlisa Dževad Jovičić. Drugo mjesto osvojio je Furkan Črna, Turska, 97 bodova. I prvo mjesto, Abdulrahman Tulkan, Italija, 97,33. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. U kategoriji 5 džuzara diplome će dodijeliti isto član Mežlisa Hadži Nazim Halidović. Treće mjesto 91 bod, drugo mjesto 92,17 i prvo mjesto 94,5 poena. Znači, treće mjesto osvojio je u kategoriji 5 džuzara Karlo Čorno, Bosna i Hercegovina. Drugo mjesto je Ibrahim Ramizi, Makedonija, 92,17 bodova. I prvo mjesto, Amar Nuhanbašić, Sanđak, Srbija, 94,50. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha.
Džuzeva. Diplome će podijeliti Hadži Mirsad Srebrenjković uz Hadži Adnana, najstariji član u našem mešlistu i dugogodišnji predsjednik koji, mogu reći, zasigurno je zaslužan isto za ovaj nivo ovoga natjecanja. On će dodijeliti diplome u kategoriji 15 džuzeva. Treće mjesto 89 bodova, drugo mjesto 91-33 i prvo mjesto 93 bodova. Treće mjesto osvojio je Jusuf Bečoje ili Bečoje. 89 bodova. Bosna i Hercegovina. Drugo mjesto Bušahva Mohamed Belgija, 91-33. I prvo mjesto u ovoj kategoriji Aymad Dalvani, Francuska, 93 bodova. Je osvojio
Omar Muhtar, Holandija, Nizozemska, 94,50 bodova. Pozivam Muftiju da dodijeli Omar Muhtar, to nije ona iz Libije, ali evo, sličan je. Drugu nagradu će dodijeliti Abdullah Envid. Pošto je rekao Muftija da je već postao naš, a drugo mjesto je, da tako kažem, osvojio naš susjed. Hafiz Emra Bitrić sa 95 bodova. Thank you.